Sljedeći na redu je još jedan moj dragi sugrađanin, dr. Leonardo Bressan. Ono što ću vam on sad ispričati, sam čuo od njega prije jedno godinu dana, možda malo više, i onako noge su mi se odrezale kad sam čuo tu priču. Ali ono što je dobro, Leonardo ima i ono svjetlo na kraju tunela, šta se može napraviti, pa evo, vidjeli ste ga vjerojatno i po medijima zadnjih mjeseci. Leonardo, izvoli. Dobro, ovo je dobar nastavak, hvala svima na pozivu. Ovo je dobar nastavak, pogotovo nakon ove priče o otvorenom kodu, pogotovo što, sad ću reći, malo da se ja predstavim, pošto sam, evo, ajmo reći amaterski, 40 godina u informatici, pogotovo zdravstvenoj, od osnivanja kluba informatičara 76. godine u Rijeci pa nadalje. Ovaj drugi dio priče o informatici, nastavljamo na tu priču i onda prelazim na ove teme. Znači, radio sam na e-receptu, na e-kartonu, na e-šifranicima, sustavi naručivanja je moje autorsko djelo, predato za 0 kuna tvrtki koja ga sad vodi, nećemo joj spominjati imena. Izmjena doznaka za bolovanje, isto autorsko djelo, i APIT uputnica, autorsko djelo. Zašto su mi to dozvolili? Jer sam već sa strizrepom, odnosno i prije strizrepa, počeo nešto mijenjati unutar HZZO-a, čisto iz nekakve mazohističke želje da se malo uredi mjesto mog rada i stanovanja i življenja. Zašto govorim za sustave naručivanja? Zato što smo na radnim skupinama u HZZO za potrebe Ministarstva zdravstva bili zadužili informatičku službu Kliničkog bolničkog centra Zagreb da izradi taj sustav. Nakon 3,5 mjeseca sastančenja nisu se bili makli sa mrtve točke, onda sam dobio ja zadatak sa kolegom, isto liječnikom koji se isto amaterski bavi informatikom, i sa njegovim sinom koji ima informatičku tvrtku, smo to odradili od subote ujutro u 10 sati do ponedjeljka ujutro u 11 sati. Nismo spavali. I izradili, napisali cijeli kod otvoreni i predali gotovu aplikaciju i riješen kod u narodnu skupinu u HZZO. Dakle, 2011. I to sam uspio na rođendan svoje supruge, koji mi na to nije zamjerila, 23.8. Ja sam cijeli dan bio tamo. U toku su, u ovom trenutku, ja sam čovjek koji radi vani, van reflektora, nisam pod svjetlom, ali više volim raditi nego se predstavljati, ali ovo je prilika da se neke stvari upozna i malo šira javnost. Moji projekti u tijeku u pregovorima sa HZZO ministarstvom je, recimo, konkretno prijedlog o izmjeni načina propisivanja pripreme izdavanja supstitucijske terapije, pogotovo kad se radi o ne samo ovisnicima, nego i o onkološkim bolesnicima. Znači, išlo bi se u te izmjene. Najveći problem, naravno, nije u HZZO, s kojim sam informatikom uspio sve dogovoriti. Najveći problem je u Ministarstvu zdravstva, zato što za promijeniti 5 riječi u 3 članka u pravilniku o načinu razvrstavanja i propisivanja lijekova na recept, predviđena dinamika je 22 do 24 mjeseca. Ja sam sad već 1 godinu i 2 mjeseca svaki 10 dana u ministarstvu zbog toga. Malo sam lud već. Drugi projekt je prijedlog o privatnim receptima. Kad smo izrađivali recepte kompletno, znači poruku o e-receptu, ona se može primijeniti i na privatne recepte sa više dobiti. I tu isto taj isti problem sa ministarstvom. Njima je to jako komplicirano ići promijeniti 3, odnosno 4 riječi za ovaj dio. 2 godine treba otprilike čekati, 24 mjeseca.
Treći projekt je nešto što tipično za moju županiju, gdje sam pokušao olakšati život građanima prilikom pružanja zdravstvene zaštite u objedinjenom hitnom bolničkom prijemu. Evo, Marin zna, ako je morao sudjelovati u tom postupku da treba ići na HVP, kad se to sve završi, onda trčati, tražiti dežurnu ambulantu ili otići molit Boga da je tim jedan sa liječnikom hitne medicinske pomoći nije na terenu, da može propisati recept, onda se ponovo otići opet na drugi kraj grada u dežurnu ljekarnu. Tako da, to smo predvidjeli, sve spremno, čeka se isto tako zeleno svjetlo od ministarstva. Evo, čekamo već koliko, 8 mjeseci. Ono što je najveći problem koji naslijedi, a zdravstvo je jedan veliki čir koji je počeo pucati, počet će smrditi svima pod nosom u Hrvatskoj, je problem u obiteljskoj medicini. Zašto se ja nazvao spasimo obiteljsku medicinu? Zato što je to jedini način da se stabilizira cjelokupni zdravstveni sustav. Znači, da se osigura pristup zdravstvenoj zaštiti, da ne bude samo deklarativno pravo iz Ustava svim građanima Republike Hrvatske. Prvi problem je nedostatak zainteresiranih studenata za medicinu, pa i za odlazak u obiteljsku medicinu. Ovo je jučerašnje stanje, na jučerašnji dan. Ovo su službeni podaci sa digitalnog atlasa liječništva Hrvatske liječničke komore. Slobodno je pristup, može svako ići pogledati, slobodno je ulaz. Ovo što je vrlo opasno je ta situacija nas starijih od 60 godina, ima nas 766. Poslije ćemo pogledati malo bolje te podatke. A ja vam moram reći da godišnje diplomira maksimalno 600 studenata na medicini u Hrvatskoj. Ovo je raspored starosti po dobnim skupinama, isključivo u obiteljskoj medicini, koje je mjesto pristupa zdravstvenoj zaštiti u Republici Hrvatskoj. Mislim da bi trebalo se duboko zabrinuti. Ja o tome, odnosno i mi isto iz koordinacije Hrvatske obiteljske medicine na to upozoravamo 6 godina, sad već zadnje 3 godine vrištimo. Sad se pokušava nadomjestiti sa nekakvim izmjenama zakona da ćemo raditi do 68. godine, to je dobivanje 3 godine na vremenu koje ništa ne znači. Jer će u te 3 godine još više biti starih od 65 godina koje drže sustav iz mirovine. I onda će njihov odlazak biti još veći. Postoje rješenja koje smo ponudili kako na državnoj, tako na lokalnoj razini. Ja moram priznati, evo, prekriče smo imali prvu javnu tribinu gdje je prva lokalna uprava u Primorsko-goranskoj županiji, župan, počeo otvarati oči. O tome ću 2 riječi samo kasnije. Ovo su naši prijedlozi. Ja ne vidim da je to tako teško izvedivo. Na ljutu ranu, ljuta trava. 90. godina smo plebiscitarno napustili jedno društveno uređenje, sad nikako da se naviknemo na drugo društveno ili državno uređenje, kako ćemo ga zvati. Ko više nudi, više dobiva. Zašto bi neko došao iz Makedonije, Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine raditi u Rijeku, ako može preći 23 km, preći granicu sa Slovenijom, i umjesto da ima početnu plaću od 1100 eura, kreće u Sloveniji sa početnom plaćom od 2200 eura. Trenutno, ja sam prije radio u Sloveniji, ostao sam član Fidesa, njihovog sindikata liječnika, pa dobijam stalno informacije o tome. Trenutno je u Sloveniji isti problem, imaju oko nešto malo više od 100.000 stanovnika koji nemaju više izabranog liječnika i ne mogu ostvarivati prava iz zdravstvene zaštite. Sad se osnivaju nekakve ambulante, ordinacije za one pacijente koji nemaju izabranog liječnika. Pozivaju se liječnici da dođu tamo pružati svoje usluge. A reću vam otvoreno, znači satnica neto za liječnika je 80 eura sat. Sat. Neto.
To su podaci na jučerašnji dan, jer sam zvao kolege u Ljubljani. Deprivirana područja, ne znam kako ih zvat, periferija ili kako ćemo zvat, to su područja gdje ljudi i žive i privređuju, rođeni, valjda će i tamo umjeti u dubokoj starosti, valjda zdravi ili što zdravije moguće. Ovo su naši, neki od naših prijedloga za koje isto tako ne vjerujem da su neizvedivi. Uz malo dobre volje. Zato što slušamo na, na radio stanicama one reklame. Glavni kuhar u Valamaru nudi mu se 20.000 eura neto godišnje. Podijelimo to sa 12. Glavni kuhar u hotelu Valamar. Ako je to nešto. Ovo je sa prekvičerašnje tribine gdje je trebao doći i kolega Beroš, koji na sreću ide u kazalište, a ne kao tamarin ministar okolo ubijat životinje po šumama. Potvrđeno je, dolazi sat i po vremena prije tribine, šalje mi mail da je jako zauzet, izvanredne nekakve obaveze sa obnovom. Dobro, ja ga mogu još shvatiti jer očito njemu nema odmora dok traje obnova. Pa ovakve ideje treba širiti na sve strane, svakodnevno u svom mikrosvijetu, mikroambijentu, pa pokušati pomoći svi. Sekundu, Leo. Leo, samo jedno pitanje. Falila nam je brojka koliko pacijenata može imati jedna ordinacija obiteljske medicine. Znači minimalni broj da bi se imao ugovor sa HZZ-om je 750. Pardon, 1250 za trajni ugovor, optimalni broj je 1700, maksimalni dopušteni broj je 2125. U Italiji je maksimalni dopušteni broj po ordinaciji ograničen na 1500 da bi se zadržala kvaliteta rada i to već 15 godina. Hvala.